Dobar dan svima. Htjeli bismo izvijestiti hrvatsku javnost da nakon događaja u srijedu, gdje smo neopravdano etiketirani i diskvalificirani od dijela oporbe najružnijim mogućim optužbama da parazitiramo na mrtvima, doživjeli snažniji odaziv građana na naš referendum, na čemu smo im izrazito zahvalni. Pokazuju time da su prepoznali tko je na strani istine, tko je na strani stvarnih promjena u društvu, o načinu odlučivanja u ovoj pandemiji i drago nam je prije svega vidjeti da se nisu dali obeshrabriti takvim etiketiranjem i takvim napadima. Pred nama su još dva dana do kraja skupljanja potpisa za referendum. Doista nam je svaki potpis presudan da bismo uspjeli u svojoj namjeri, a to je da promijenimo način upravljanja u ovoj pandemiji, da dokinemo stožerokraciju i da ukinemo nelegalne COVID potvrde. Naime, one su tek sad ozakonjene u Hrvatskom saboru, a prije toga bile su unutar društva konzumirane kao važeća odluka, iako za nju nije bilo pravnog temelja. Riječ je o protupravnom nasilju u režiji HDZ-a, koji smo mi i ovim referendumom uz pomoć hrvatskih građana odlučili spriječiti. Na kraju osvrnut ću se na jedno učestalo pitanje koje se u zadnje vrijeme nameće u hrvatskoj javnosti, a to je kakav je naš stav o cijepljenju. Vrhunac pokušaja diskreditacije Mosta na temi cijepljenja mogli smo čuti danas u zabrinjavajućoj logici Ivane Kekin, koja je rekla da je nepozivanje na cijepljenje antivakserstvo. Ja vas ovdje pitam, jesam li ja promotor obiteljskog nasilja, promotor pedofilije i teških droga, zato što se u ovom svom današnjem govoru nisam osvrnula na te teme i jasno ogradila od toga i pozvala hrvatske građane da to ne čine. Isto tako, kada govorimo o temi cijepljenja, želim nešto reći hrvatskim građanima. Dragi hrvatski građani, ne slušajte političare kada vam govore o cijepljenju. Većina njih o tome nema blagog pojma, a temu isključivo iskorištavaju u vlastitu samopromociju. Kada donosite odluke o svome cijepljenju, a i općenito o svome zdravlju, slušajte isključivo struku, a najbolje u ovom slučaju svoje obiteljske liječnike koje dobro poznaju vašu povijest bolesti i u dogovoru s njima odlučite želite li se ili ne želite cijepiti. Hvala.